kamena zemlje škrte i ribara od davnina. To je slika Medulina. Vrčevan ti pogled krasi Cintinere do Kaštela. To je slika Pradidova. Vrime naše učinilo svoje. Medulina, selo moje, i po svitu o tebi govore. Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u ovo tjedno izdanje Medulinske kronike u koje donosimo. U Banjolama svečano otvoreno novo reciklažno dvorište Kami. Svečanom sjednicom općinskog vijeća koja je održana na Medulinskoj placi obilježen dan općine. Tim povodom u vatrogasnom domu održan i prvi dan zdravlja. U Pješčanoj uvali u okviru proslave dana općine otvorena izložba fotografija vrijedne ruke Vladimira Galjardija te sportski susret na novouređenom polivalentnom igralištu. Više o najavljenim događajima u minutama koje slijede. Povodom dana općine u Banjolama je početkom tjedna svečano otvoreno novo reciklažno dvorište Kamik koje se nalazi nasuprot sabirne stanice i nadomak benzinske crpke. Simboličnim rezanjem vrpce ovaj važan infrastrukturni projekt otvorili su čelni ljudi općine i Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Važnost je ogromna, dakle cilj projekta je povećanje odvojenog prikupljanja otpada i smanjenje odlaganja komunalnog otpada na obradu na Županijski centar za gospodarenje otpadom. Dakle, jedan i drugi cilj su ostvareni ovim projektom i ne samo u smislu komunalne infrastrukture koja je izgrađena opreme, nego i u smislu edukacije i promocije samog projekta, čime radom u biti sa od najmlađih do naših najstarijih stanovnika u biti kroz edukaciju i kroz način organizacije upravljanja vlastitim kućanskim otpadom u biti dolazimo do rezultata sa većim odvojenim prikupljanjem otpadom, odnosno smanjenim odlaganjem na Kaštijun. Smo ideju dobili u Cerklju na Gorenskem, dakle u našoj općini Pobratimu, dakle prije nekoliko godina smo još obilazili njihovo reciklažno dvorište koje je vrlo, vrlo slično o reciklažnom dvorištu i dakle njihova znanja smo primijenili, još malo unaprijedili ih vlastitim konzultacijama sa znanjima. Evo, zahvaljujem naravno i gospođi Čilić koja nam je tu bila od ogromne i koristi, jednostavno bez nje ovog projekta ne bi bilo i evo, rezultat je izvrstan i evo, pozivam sve građane da ga koriste što više. Reciklažna dvorišta mogu građani besplatno donijeti, znači problematičan otpad iz kućanstva, što podrazumijeva kao na primjer stiropor, jogi madrace, zatim boje, lakove, elektronički otpad, glomazni otpad, čak i manje količine građevinskog otpada i sve to predati znači besplatno, a dalje će se Medeko baviti time da to zbrine na adekvatan način. Ovdje će se moći odlagati čak 47 vrsta otpada, a svaki će mještanin kada prvi puta donese otpad dobiti i evidencijsku karticu. Ljudima će se za svaku posjetu odlaganje udariti pečat, nakon 12 pečata imat će pravo na 2 kubika besplatnog odvoza iz kućanstva, da li glomaznog, da li zelenog otpada, tako to su nekakve ajde benefiti koji mi dajemo našim žiteljima. Bitno je naglasiti da je to besplatno odlaganje za fizičke osobe, za žitelje naše općine. Među inim, recimo, možete i do svaki 6 mjeseci do 200 kg građevinskog otpada, znači 2 kubika glomaznog otpada. To su sve neke količine koje ne mogu biti enormne, rekao bi, jer ako se radi o velikim količinama, onda to stvara i problem nama zbog samog prostora i mi smo na neki način vezani sa kapacitetom toga. Ali evo, u svakom slučaju jedno velika promjena i ja bih rekao da je to sada uvodi se jedan veći red nego što je to prije ranije bilo na sabirnoj stanici Kamik. Vrijednost projekta je 3 milijuna i 937 tisuća kuna, koji je s 85% sredstava sufinanciran sredstvima Kohezijskog fonda Europske unije za razdoblje 2014-2020. Zemljište je površine 4,5 tisuće metara četvornih za njegovu izgradnju, vrijedno 2,5 milijuna kuna, općini Medulin darovala je država.
Ovaj projekat koji u biti vrijedi gotovo 1 000 000 eura sa zemljištem, znači mještani naši su ga platili 300 000 kuna. Evo, tako da je to ona dodana vrijednost što zna kazat načelnika. Ja kažem da je to ona četvrta zvjezdica čemu moramo težiti na našoj destinaciji. Kažem, evo, ovaj projekat će isto tako doprinijeti razvoju turizma, znači to je ipak kategorija više, znači gdje će svi naši mještani i naši turisti, jel da, moći uredno i selektivno odlagati otpada. Znači utrošili smo jako puno energije i svega kroz edukacije, znači gdje se opet zahvaljujem i fondu, znači i našoj Zelenoj Istri i Eko Adri koji su sudjelovali u edukaciji, znači kroz vrtiće, škole, mjesne odbore, razne radionice, razne predstave i ne znam što smo sve radili. Isto tako, jel da, i vaša medijska kuća je tu pomagala, znači da to sve prenesemo u naše kućanstvo. Prema europskoj direktivi, Hrvatska bi do kraja 2020. godine trebala reciklirati 50% komunalnog otpada, za što ćemo se, kaže predstavnica fonda, trebati još dosta potruditi. Hrvatska je otprilike na nekakvih 28%, a cilj koji bi trebao od ove godine biti je znači 50%. Kasnimo, međutim, stope odvojenog prikupljanja otpada intenzivno rastu iz godine u godinu. I nadamo se da ćemo mi uspjeti stići, ne ove godine vjerojatno, ali u sljedećih nekoliko godina kad se izgrade ovi svi sustavi koji su još neophodni, da će se te brojke postići. Općina Medulin jedna je od najuspješnijih u Istarskoj županiji po odvojenom prikupljenju komunalnog otpada iznad hrvatskog prosjeka, a u dostizanju postotka od 50% prema EU direktivi svakako će pomoći i ovo novo reciklažno dvorište Kamik. Njegovo radno vrijeme biti će ljeti radnim danom od 8 do 20 sati, subotom od 8 do 15, a zimi od 8 do 17 sati. Općina Medulin prošli je petak 12. lipnja proslavila svoj dan i 27. obljetnicu postojanja svečanom sjednicom općinskog vijeća koja je održana na Medulinskoj placi. Nakon intoniranja himne sjednice otvorio predsjednik općinskog vijeća Marko Zlatić, koji se osvrnuo na rad vijeća u proteklih godinu dana. Održali smo 9 sjednica općinskog vijeća, od čega je bila jedna tematska sjednica vrlo bitna vezana za Županijski centar za gospodarenje otpadom Kaštijun. 2 su bile elektronske sjednice koje su se odvijali u vrijeme posebnih mjera epidemije COVID-19 i donijeto je 147 odluka. Najbitniji dokument koji donosi u toku godine općinsko vijeće, a to je donošenje proračuna, ovaj puta je to bilo za 2020. godinu, u iznosu je on bio donesen onda od 122,6 milijuna kuna, kasnije kroz rebalans je revidiran. Odnosno smanjen za više od 24 milijuna kuna i to zbog pandemije izazvane koronavirusom. Zlatić je među ostalim spomenuo i donošenje rezolucije za Županijski centar za gospodarenje otpadom Kaštijun. Kao što svi znate, kroz proteklo ljeto smo imali velikih problema u funkcioniranju i u turizmu i kod samih mještana općine imali smo velikih pritužbi vezanih za Županijski centar za gospodarenje otpadom. Slijedom toga inicirali smo tematsku sjednicu vijeća koja je održana 4.9. prošle godine, na kojoj su nam rukovodioci Kaštijuna prezentirali kompletan rad postrojenja sa svim mogućim problemima s kojima se suočavaju. I mislim da je to bila neka prekretnica tada da se krene u ozbiljnije rješavanje problema samoga Kaštijuna. Načelnik Goran Bujić osvrnuo se na rad općine i njenih službi u proteklom razdoblju, istaknuši kao najvažnije provedene projekte Arheološki park Vižula, dogradnju osnovne škole dr. Mate Demarin, te izgradnju školske sportske dvorane, izgradnju prometnica Vrčevan-Ližnjan te Puntica sa novim kružnim tokom ispred autokampa Medulin i uređenje ostalih naselja. Načelnik je spomenuo i projekte koji su realizirani i koji se planiraju realizirati sredstvima iz europskih fondova. Tako smo u protekloj godini realizirali čak 31,6 milijuna kuna iz europskih projekata. Najznačajniji realizirani projekti su Vižula i reciklažno dvorište. Evo sutra, u ponedjeljak bi trebali imati otvaranje. Evo, vrtić Pomer samo što nije gotov, dakle u 9. mjesecu imamo otvaranje, a Park povijesti Banjola isto je projekt koji je u fazi provedbe, tako da evo i Kristina, isto hvala i vama na angažmanu. A kao najvažniji općinski projekt za iduće razdoblje, načelnik je istaknuo. Najvažniji je cilj općine Medulin za budućnost
Najvažniji cilj je realizacija doma umirovljenika na području općine Medulin. Dakle, imamo veliku potrebu za zbrinjavanje naših sugrađana treće životne dobi. Radimo intenzivno na projektu. U fazi smo završetka komparativne feasibility studije za izgradnju doma umirovljenika i evo vjerujem da ćemo možda već u roku od mjesec dana na sljedećoj sjednici općinskog vijeća prezentirati način izgradnje i financiranja doma umirovljenika, tako da ćete onda imati konkretnije podatke. Drugi važan cilj prema riječima Bujića je poboljšanje suradnje s mladima. Jednostavno, na mladima je budućnost i mlade treba aktivnije uključiti i u političke procese i u sustave odlučivanja i u, na kraju krajeva, u projektiranje. Dakle, treba im ponuditi bolju edukaciju, treba ih jednostavno bolje saslušati i čuti što je to što mladima treba i što je to zapravo budućnost općine Medulin. Naravno, biciklističke staze su tu prioritet, centar za mlade i svi ostali projekti koji budu istaknuti od savjeta mladih kao bitni. A treći cilj su mjesni odbori. Želio bih jednostavno veći doprinos dati mjesnim odborima, imati bolju komunikaciju, veću suradnju, bolju realizaciju programa i bolju realizaciju biti potreba, ali na taj način isto tako pozivam i mjesne odbore da se bolje uključe u komunikaciju sa svojim mještanima kako bi što bolje transferirali kroz općinski proračun i realizaciju želje mještana. Nakon svečanog dijela sjednice uslijedila je podjela nagrada i priznanja za najbolje maslinare u kategoriji top 10 sa ovogodišnje smotre ulika koja se iz poznatih razloga nije održala. Šampionskim uljem proglašeno je ono stancije San Antonio iz Vodnjana. Nakon dodjele nagrada i priznanja najboljim maslinarima temeljem odluke općinskog vijeća uslijedila je dodjela 7 svečanih povelja općine Medulin zaslužnim pojedincima za 2020. godinu, a to su Milena Perković, dugogodišnja djelatnica Arena Hospitality Grupe, sada u mirovini, koja je bila i članica Medulinske turističke zajednice, doprinijela je razvoju turističkog sektora na području Medulinske rivijere. David Skoko, kuharski majstor iz restorana Batelina, za promicanje ribarstva, zdravu prehranu i gastronomiju Banjola te cijele općine Medulin. Ivan Giovanni Šebelja, za očuvanje lokalne tradicionalne nematerijalne baštine naselja Banjole i tradicionalne manifestacije Banjolske krbulje. Stanko Bujić, dugogodišnji predsjednik i Spiritus Movens kluba sportskog ribolova na moru Puć Pomer, te jedan od inicijatora uređenja sportske lučice i manifestacije koju organizira klub, osobito kroz feštu Od pet oči. Božidar Mezulić iz DVD-a Medulin povelju je dobio za unapređenje sigurnosti općine Medulin i zaštite od požara. Blaž Bugarin, dugogodišnji je predsjednik Udruge mladih Pješčane uvale Peška Fondo, pokretač uređivanja igrališta u Pješčanoj i sportskih natjecanja, na dodjelu nije došao. I Siniša Pavlović, osnivač Hook and Cook festivala, za doprinos u promociji Medulina kao sportsko-gastronomske destinacije kroz inovativne turističke proizvode. Nakon dodjele svečanih općinskih povelja, druženje svih sudionika nastavilo se na placu u Medulinu uz glazbeni program Lare i Luke de Marina. Medulinci su ovu subotu posvetili zdravlju srca. U sklopu Dana općine u vatrogasnom je domu u Medulinu održan prvi dan zdravlja. Tako su na samom početku dana građani besplatno mogli provjeriti svoju razinu šećera u krvi, indeksa tjelesne težine i tlaka, kao i besplatno se savjetovati s doktoricom. U sklopu Dana zdravlja, Srce, zdravlje i vi održala se i edukativno-kreativna i gastroradionica o bilju i biljkama zdravima za srce. Sudionici su imali priliku likovno se izraziti na temu same radionice te okušati se u pripremi tradicionalnih biljnih čajeva i napitaka. Kušali su se pripremljeni domaći zdravi i ukusni sokovi i smutiji na bazi bilja i voća.
Središnji događaj koji je zakupio veliku pažnju posjetitelja bio je i edukativni seminar o važnosti prevencije kardiovaskularnih bolesti koju je održala doktorica Morić Pauletić iz specijalne bolnice Mediko. Organizacija seminara financirana je u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014. do 2020. iz Europskog socijalnog fonda. Ono što je važno istaknuti je suradnja s općinom Vrhovine na projektu Čuvajmo srce. Ukupna vrijednost projekta je gotovo 500 milijuna kuna, financirane u 100% iznosu od strane Europske unije. Ovaj projekt je, rekao bih, upravo važan zbog brojki kad ga uspoređujemo recimo sa sadašnjom pandemijom i koliki je problem pandemije izazvala u cijelom svijetu, a evo u ovom letku vidimo da čak gotovo 18 milijuna ljudi godišnje umire od bolesti srca, dakle to je puno veća brojka nego što je trenutna situacija sa koronavirusom i zaista problemu bolesti srca treba posvetiti puno više pažnje nego što se to trenutno medijski prezentira i eksponira. Cilj projekta je osigurati stjecanje zdravih životnih navika ciljnih skupina, što će rezultirati stvaranjem potencijala za dug, zdrav i kvalitetan život stanovništva prije nego što se pojave zdravstveni problemi ili ugroženo zdravlja. Idući dani zdravlja održat će se u Premanturi 20. lipnja s početkom u 10.30. U okviru proslave Dana općine Medulin uoči blagdana Tijelova u društvenom domu u Pješčanoj uvali svečano otvorena izložba fotografija pod nazivom Vrijedne ruke autora Vladimira Galjardija, stanovnika Pješčane uvale i člana udruge ljubitelja fotografije Format. Galjardija je tako na 28 fotografija sačuvao od zaborava i prikazao zanimljive kadrove vrijednih ruku od najmlađih sudionika pa do onih starijih na raznim proslavama i događajima u općini Medulin. Bez ruka nema ništa. Tako da su me upravo zaintrigirali koliko mogu dječje ruke pa do odraslih stvarati, tako da su vrijedne ruke na izložbi koju sam eto pripremio sa velikim zadovoljstvom. Rekli ste da vam je o važnosti ruku govorila i vaša nona. Je, nona Ivana, od kad sam bio mali dijete, tako da mi je ostalo taj ruke baš u pameti. Uvijek govorila, sine moj, ruke zlata vride, ako ti znaš doperivati. A ja mislim sam i dobro doperao. Prigodne riječi uputio je načelnik općine koji je zahvalio autoru na njegovom kontinuiranom i marljivom radu u bilježenju fotoaparatom raznih manifestacija na području općine. Sad u doba korona krize ruke imaju nekako drugo značenje, neki se srame ponuditi ruku, neki ne, ili su oprezni. Evo on ovdje ističe kako su ruke nešto stvarno pozitivno, nešto što stvara, dakle svaka stvar na ovom svijetu je stvorena, ako je stvorena od čovjeka, rukama i na neki način su ruke sudjelovale u tom stvaranju. Tako da ima i puno simbolike u ovoj izložbi, a koliko ga ljudi vole, evo svjedoči puna društvena sala ovdje u društvenom domu Pješčanoj uvali, tako da evo. Hvala Vladimiru Galjardiju što je evo povodom dana općine ustupio svoje slike i organizirao ovu izložbu. Evo, na jednoj fotografiji ste i vi. Da, nekakva pirueta je u tijeku na slici, nisam ni znao da smo to, Jelena i ja, uspjeli odraditi na Bini, ali evo, stvarno zanimljivo, evo, hvala i njemu na prekrasnoj fotografiji. Kako se sviđa? Super, stvarno me iznenadio, baš ću, pitat ću ga da li je mogu ikako nabaviti, preko veze. A izložba se svidjela i posjetiteljima. Jako je lijepa, impresioniran sam. Naime, prijatelja, dragog prijatelja Vladimira Mira Galjardija, znam preko 30 godina. Uvijek je u pokretu, u movimentu, hvata razne prilike, ima razne teme. Pratite njegov rad? Pa uglavnom, bio sam svojevremeno i u Formatu, isto tako u klubu, gdje sam neke stvari od njega naučio. Ova mi se izložba posebno sviđa, ruke, simbolika naša, ljudska, koliko smo mi vrijedni, marljivi. I šta reći o miru? Želim mu poželiti puno sreće, zdravlja i da nas stalno iznenađuje. Evo sad se predstavio i sa knjigom, ja već imam nekoliko njegovih knjiga, a kupit ću i ovu i od gušta ću je pročitati. Želim mu još jedanput puno sreće. Autor izložbe otkrio je posjetiteljima jednu osobnu tajnu, a to je njegova nova knjiga koja bi uskoro trebala biti predstavljena. Knjiga Janus,
koja je izdana sada friška nove godine, govori o Đardinima, o omladini na Đardinima. Janos, zbog čega Janos? To je boksa dva lica. Gleda prošlost, gleda budućnost, gleda različite stvari. Jučer, danas, on, ona. Govori o omladini nekadašnjoj, kažem, u mojim godinama, znači prije 50 godina na Đardinima, kako se omladina tada družila, to je najvažnije od svega, pomagala, družila, veselila, znalo se i posvaditi, ali uvijek pomiriti sa velikim zadovoljstvom. A nakon izložbe povodom Dana općine na novouređenom igralištu održan je sportski susret na kojem su snage u malom nogometu odmjerile ekipe općine i mjesnog odbora Pješčana Uvala. Rezultat je nakon regularnog dijela završio 2-2, a u raspucavanju sedmercima bolje su bili domaćini ekipa Pješčane rezultatom 7-5. Drago nam je da imamo jedno lijepo reprezentativno igralište što se vidi i nogomet, košarka. Sve generacije dođu igrati, a danas imamo posebno zadovoljstvo ugostiti predstavnike općine koje se nadamo i pobijediti. Kad su prošle mjere, svaki dan je ovako. Znači, djeca, stari, košarka, nogomet, evo, dječje igralište. Evo, jedno veliko zadovoljstvo, evo, stvarno. I igralište je uvijek bilo na ovom mjestu, ali ne ovako posebno uređeno, sa posebnom podlogom, evo, i lijepo je iscrtano. Tako, evo. Baš mami za doći boraviti. Igrati, evo, i boraviti uopće, evo, baš tako, doslovce ti riječima. Uređenje igrališta općina je utrošila 600.000 kuna. Navučena je nova gumena podloga, evo, interesantno je to sve skupa kolorirano, tako da je stvarno igralište atraktivno i još mi je draže što kad god prođe Pješčanom Uvalom, igralište je puno, znači da je to pun pogodak, evo, ova fleksibilna mreža je končana, tako da sve u svemu jedan je, evo, svrsi shoda projekt koji je stvarno upotrebljiv i ljudi ga jako puno vole koristiti. Nakon utakmice, druženje mještana i aktera utakmice nastavljeno je uz igralište. I pri samom kraju jedna obavijest. Temeljem objavljenog javnog natječaja za zakup poslovnog prostora, općina Medulin zaključiti će s tvrtkom Hlad Nautika i Regije Elektrik ugovore o zakupu ugostiteljskih objekata na Vižuli, te će mještani općine Medulin i njihovi gosti dobiti još dva zanimljiva mjesta za uživanje u prirodi uz omiljeni napitak. Otvaranje ugostiteljskih objekata oživjeti će arheološki park i pružiti svim posjetiteljima dodatni sadržaj, a oba objekta nalaze se u neposrednoj blizini dječjih igrališta, te tako pružaju mogućnost razonode i za roditelje s djecom. Ugovori se zaključeni na rok od 5 godina s unaprijed određenim radnim vremenom, uvjetima opremanja i načinima korištenja alternativnih puteva za opskrbu. Ugostiteljski objekti nabavljeni su u okviru projekta uređenja arheološkog parka Vižula i posebni su po tome što nisu spojeni na infrastrukturu, već imaju tankove za opskrbu vodom, agregat za električnu energiju, štedljive slavine i sl. Sve kako bi se izbjeglo moguće devastiranje arheoloških nalaza. Otvaranje ugostiteljskih objekata očekuje se uskoro po potpisivanju ugovora i opremanju objekata. Bilo je to sve, poštovani gledatelji, u ovotjednom izdanju Kronike. Ako ste što god propustili emisiju, možete pogledati na našem portalu tvnova.hr, a mi se u novom izdanju Medulinske kronike vidimo ponovno za tjedan dana u isto vrijeme. Hvala na pozornosti i doviđenja. Selo moje i po svitu od tebi, Gobo.